Živi zid vas poziva da dođete u Rojce, tu smo preko cijelog dana, možete ostaviti i noću pakete, portirima ostavite na ulazu. Pozivamo sve koji mogu srediti prevoz, sve koji mogu donirati hranu, odjeću, lijekove, higijenske potrepštine, sve im je potrebno. Evo, mi zahvaljujemo svima. Sredili smo sa udrugom od profesionalnih vozača prevoz od sutra, no međutim, ako ima još neko danas da može hitno krenuti za dole, to bi bilo super.